Bježeći pred policijom, automobil poljske registracije prepun ilegalnih migranata u punoj se brzini zabio u ogradni zid trafostanice kod raskrsnice Sinj-Split-Trilj u Brnazama. Četvero od ukupno 9 ljudi u automobilu poginulo je na mjestu događaja. Nacionalnost poginulih još se utvrđuje. U splitskom KBC-u zaprimljeno je 5 ozlijeđenih muških osoba, od čega je 4 teže ozlijeđenih, među kojima je i 2 djece. Znači, što se tiče maloljetnih osoba, jedna osoba zadobila ozljedu i podvrgnuta je hitno neurokirurškom zahvatu, dok je druga imala ozljedu u predjelu abdomena, znači trbuha, te je napravljena lavaža, znači pregled trbušne šupljine kako bi se otklonio uzrok krvarenja. Do maloljetnika, evo ja bih ovako procijenio, otprilike da jedna osoba oko 12 godina, druga možda između 16 i 18 godina. 2 mlađa maloljetnika u teškom su stanju. Zaprimili smo 5 stranih državljana koji su svi muškarci, od njih 5, 2 maloljetne djece koji su odmah po dolasku hitno operirani i poslije smješteni u jedinicu intenzivnog liječenja klinike za dječje bolesti KBC-a Split. Oboje se nalaze u životnoj opasnosti, od preostalo 3 muškaraca, 2 također hitno operirano, a jedan od njih se također nalazi u životnoj opasnosti. Preostali 5 muškarac je zadobio lakše ozljede i hospitaliziranje na klinici za kirurgiju. Strani državljani, ne znamo koje su nacionalnosti, došli su bez dokumenata. Komuniciramo putem prevoditelja kojeg očekujemo da dođe. Ozljede ostalih unesrećenih su vam, kao što sam rekao, znači još jedna ova osoba koja je, znači odrasla osoba, je zadobila ozljede u predjelu također trbuha abdomena, te je podvrgnuta također hitno operativnom zahvatu, gdje je znači spriječeno daljnje oštećenje, ali se s obzirom na težinu ozljede i ona nalazi u životnoj opasnosti, a preostala 2 muškarca su više imala ozljede po tipu traumatoloških ozljeda, prijeloma i sličnih stvari. Ministar unutarnjih poslova Davor Božinović potvrdio je da je utvrđeno da se u automobilu prevozilo 8 osoba, najvjerovatnije migranata. Vozilo je izbjeglo 1 policijski punkt, nije se radilo o klasičnoj potjeri, već je vozilo velikom brzinom i pri skretanju nije uspjelo skrenuti, već se zabilo u zid, rekao je Božinović, i potvrdio da se traga za još jednim vozilom. U događaju su smrtno stradale 4 osobe, jedna od njih je vozač osobnog vozila za kojeg smo utvrdili identitet na temelju pronađenih dokumenata, radi se o državljaninu Moldavije. I 3 osobe za koje nismo utvrdili još uvijek identitet jer nisu imali kod sebe nikakve dokumente. Sve 3 osobe su muškog spola. 5 osoba je prevezeno u bolnicu, svi muškog spola, po procjeni liječnika 2 djece, 1 dijete do 12 godina, drugo oko 15 godina. Pretpostavljamo da su ozlijeđene osobe po iskazima Afganistanci i Sirijci, svi su muškarci, nemaju dokumente. Do ovog trenutka smo uspjeli obaviti razgovor sa jednom muškom osobom koja se nalazi u bolnici. Iskazao je da je državljanin Afganistana, naveo je da je nepoznatoj osobi platio određen novčani iznos za prebacivanje u Republiku Hrvatsku i naveo je da mu je ovo bio 4. pokušaj ulaska u Republiku Hrvatsku. Policija je već prethodnu noć imala informaciju da trebaju tražiti veći broj migranata. Preostala 2 automobila našli su na području Ugljana. Naknadni intenzivan rad policije na terenu rezultirao je time da smo do ovog trenutka pronašli još 2 vozila, jedno poljskih registarskih oznaka, jedno mađarskih registarskih oznaka i više osoba. U vozilu mađarskih registarskih oznaka, koje je bilo zajedno sa vozilom poljskih registarskih oznaka jutros u ovom događaju, pronašli smo 8 migranata koji za sebe iskazuju da su Sirijci i Afganistanci. U drugom vozilu poljskih registarskih oznaka pronašli smo 3 osobe, odnosno zatekli smo 3 osobe. Utvrdili smo da su 2 od njih državljani Moldavije, jedan da je državljanin Rumunjske. Utvrdili smo da jedan od tih državljana Moldavije je vlasnik ovog vozila koje su jutros sudjelovalo u ovom tragičnom događaju. Kod rumunjskog državljana pronašli smo ključ
od vozila mađarskih registarskih oznaka. Provodimo kriminalističko istraživanje, sumnjičimo ih da su sudjelovali u krijumčarenju ovih ljudi jutros preko državne granice, odnosno dalje prema unutrašnjosti Republike Hrvatske. Osobe, migranti su dovedeni u postaju granične policije Trilj i prema njima će biti proveden postupak sukladno zakonu o strancima. Policijski službenici koji su postupali su u popriličnom šoku, što uopće nije čudno obzirom na samu situaciju i ono što su vidjeli, zatekli i čemu su postupali, i mi u ovom trenutku putem psihologa naše policijske uprave pružamo psihološku pomoć. Istraga će ići u smjeru organiziranog kriminala. To vam je međunarodni lanac. Znači, u svakoj državi postoje ljudi koji se bave tim krijumčarenjem. Kod nas očito, i što je dobro, nema puno naših državljana koji se time bave. Ovo što mi zatičemo u velikoj, velikoj, velikoj većini slučajeva su stranci koji su najčešće državljani i Europske unije ili uzimaju vozila Europske unije, dolaze preko unutarnjih granica, dolaze do našeg područja. Mi smo utvrdili da su ova dva vozila, od ova tri, odnosno sva tri vozila, ušli jutros na naše područje preko autoceste A1. Znači, oni nisu bili ovdje, oni su jutros ciljano su došli jer ih je vjerojatno netko obavijestio da je prebacio, da su oni prešli preko državne granice i da čekaju na određenu poziciju. Ministar Božinović ističe kako je ove godine manje ulazaka migranata u Hrvatsku za 38% nego prošle godine, a bilježi se i veliko povećanje od 100% u hvatanju krijumčara i pomagača u krijumčarenju. Ove godine uhećene su 863 osobe, a dnevno se obavlja 6 do 7 akcija vezanih uz uhićenje krijumčara i pomagača, rekao je ministar unutarnjih poslova. Dodajmo kako je gradonačelnik Sinja Miro Bulj izrazio sućut zbog poginulih migranata i podsjetio javnost kako je ranije upozoravao na problem ilegalnih prelazaka granice. Apelirao je i na predsjednika Vlade Republike Hrvatske Andreja Plenkovića i predsjednika Republike Hrvatske Zorana Milanovića, koji su se na njegove molbe za zaštitom granice oglušili. Vojska na granicu na kritične točke odmah kako bi pomogla našoj policiji, zaključio je Miro Bulj.